Čekamo kačenje tjetka, očekujemo vožnju. Četvrta vožnja, svjetsko od Adijana Lipovači. Nakon zamata 610 kg prijavljujemo peru laku kategoriju. Idemo u pare. Znači parovi, peru laka kategorija, prijava odmah nakon zamata od 610 kg. Još uvijek gledamo Cvjetka od Adijana Lipovači. Cvjetko od Majda Mešića za sada ima najbolje vrijeme. Teško ovako, da mogu biti na nijav, jel? Ono teško. Teško.